Zaboravim se te pitati, šta ti je na ruci, imaš te flaster da ljudi ne misle? Ma ne, idem, ma to ono, fora sa znosti, ovak flastere na ruci. Viš to nisam... Ma ne, bio sam ovaj... Fora je nositi flastere na ruci, da. Bio sam kod... U Trigger Impulsu sam bio malo na terapiji za lakat. Ono, od konstantnog treninga, uvijek te neke upale ozljede, ovo ono, pa sam išao u Trigger Impuls da mi to malo saniraju. Jako dobro radite svoj posao, evo stvarno već danas mi, bio sam danas i danas mi je ruka odmah bolje. Čekaj, ti flasteri kao djeluju na mišiće ili kako? Da, ne bi vjerovao, ja sam pitao, ono, djeluje, rekao stvarno djeluje i mogu ti reći stvarno djeluje, eto, evo, meni prošla mi je bol, danas sam odradio trening bez ikakvih problema, ono, super. Sjećam se, jednom sam bio s tom na jednoj terapiji, kad ti se upala ovojnica lakta, jer si zagrebao po kavezu sam, zup. Da. I to je bio veliki problem prije jednog meča, desna ruka. Desna ruka. I to ti je non-stop natisalo i onda strpali su ti ruku u neku kao, nešto si napuhivalo se to, tako nešto, ili vruće bilo. Neka kompresija, da. I pomoglo ti to. Viš kako te stvari pomogla, čovjek uvijek misli, a kurac, ali nije bi te pomogla. Pa nije, pomažu, ja sam isto rekao, ostaje mi lijepi flaster, ali evo stvarno, ponov, ne razumijem se ono što mi se točno polijepio, nešto za stimulaciju unutar tijela, nešto, ali stvarno, evo, funkcionira, kako sam rekao, ordinacija Trigger Impulsa, stvarno mi je dosta pomoglo oko toga.